Proteklog vikenda održano je tradicionalno 11. po redu Čislavsko prošćeje Vremetincu, koje se organizira u čast Blažene Djevice Marije, kraljice Svete Krunice Majke Božje Čislavske. Pa znate, evo ja to pamtim od djetinjstva, a moje djetinjstvo je davno tamo bilo, negdje u vremenu Drugog svjetskog rata. Onda se slavilo isto blagdan Svete kraljice Svete Krunice, no nije bilo ovih događanja što je danas. Novi naraštaji su donijeli potpuno nešto novo, hvale vrijedno, gdje se oni pokazuju svojim pjesmama, folklorom, glazbom i svim onim što žele sačuvati tu starinu koja je nekad bila u nekom drugom obliku. A oni ju danas obnavljaju i zato se uvijek radujem i koliko mogu doći prema svojim dužnostima, rado dođem da posjetim i crkvu Svete Krunice, gdje je bila crkva mojega krštenja i moje prve pričesti i dalje mlade mise moje. A onda, evo danas je ona i već svi ovih zadnjih godina jedno krasno stjecište folklora čitavoga kraja ili čak možda i dalje, što je samo znak povezanosti, ljudske dobrote i ljubavi među folkloristima. Hvala i vama koji to objelodanite i na koji način vi to prenesete, da uvijek imate i vi onu sreću reći koju riječ, da nastave čuvati ono što je vrijedno, da generacije mlade neka ne zaborave što su im djedovi i bake ovdje poštivali, što su imali, a ovaj novi naraštaj koji nam raste, vidim da su se priljubili uz ove pjesme, uz folklor, uz čuvanje one lijepe svete tradicije. Petak je bio namijenjen uglavnom mlađim posjetiteljima, a dobrim koncertom predstavila se domaća rock grupa MC and Luftbrenzeri. Subotnji program pod šatorom otvorili su Ivanečki bečari, a publiku su dodatno rasplesali i raspjevali članovi poznatog sastava Gazde. Nedjeljni program počeo je jutarnjom svetom misom, a nakon toga slijedilo je prošćenje na pijacu uz kestene domaće rakije, gibanice i druge domaće proizvode, a za veselu atmosferu pobrinuli su se tamburaši Kuda Remetinec. Za dan grada na Antunovo imamo također smotru kudova koja je isto okuplja i prošle godine je bilo oko 10-12 kudova je došlo i mislim da je takve dvije, ta dva događaja vezana na takav vid kulture su dovoljne za područje grada Marofa, a u svakom slučaju njegove neke druge kulturne sadržaje. Mi evo baš smo prije dva dana zatvorili gradnju kulturnog centra koji ima veze s kulturom i grad Marof tu ulaže više od 20 milijuna kuna u kulturu. Mislim da smo jedini grad u Hrvatskoj koji ulaže toliko u kulturu. Popodnevna događa. Otvorili su natjecatelji koji su kraj šatora pripremali vinski kotlić. Pa dobro, danas je moglo još koja ekipa biti više, mogla je, ali ja sam zadovoljan i ovim odazivom. Koliko vidim, svi se trude, svi imaju one neke svoje sastojke koje ubacuju unutra. Ja sam im naglasio na početku, to budu kasnije ljudi jeli, tako da ovoga imaju obzira. Ali koliko sam ja već obišao okolo i probao, jako dobro, zadovoljan sam. Sve je starinsko. Znači domaća proizvod i ništa drugo. Ništa, luk, paradajz, paprika i to je to. Neki svoj sastojak i to je to. Nema fanta, nema neke sastojke ove posebne i to je to. Ekološki ništa drugo. Mislim da je najbolje od svi tu sad. Svi se trude za sebe, da? To drugo ne znam šta bi rekao. Pa svi smo glavni, tako da... Inače, Zlatko, on je naš najjak kuhar. On će otkriti recept.
A, čujte, ne vremo vam sve otkriti. To je, mislim, gazda bi nas zatukal da vam velimo tajne sastojke, tako da drugi put možda, drugi put možda. Pa budući da smo ovdje u Remetincu, a dobar dio njih je u Remetincu, promjene ne budemo imali, budući ovo je vinorodni kraj. Dakle, vinski gulaš je tematski, možemo reći, zato jer upravo je berba završena. Iza nas ima baš Ključice, Cicelj, Kališće, dakle to su bregi gdje su samo klet do kleti, Gorice do Gorica, i da idemo brudet raditi ne bi bilo dobro. Nakon skoro 3 sata kuhanja uslijedilo je proglašenje pobjednika, a žiri kojeg je predvodio poznati i priznati kuhar Damir Crleni među 6 ekipa najbolje ocijenio upravo ekipu Kuda Remetinec. Evo, to su oni. U ocjenjivačkom sudu nisu znali koga su izabrali, ja sam imao na papiru ispisane brojeve, ispalo je da su to domaćini. Nije namještanje, stvarno im je gulaš najbolji. Vinski gulaš ove godine, na njihovu čast. Naravno, oni su prvi, svi ostali zauzimaju drugo mjesto, a za prvi imamo i nagradu. Nagradu će uručiti dogradonačelnik grada Vrapa Marijan Koper. Radi se o jesici našeg domaćeg autora Ivana Klopotana. Dakle, u njihove ruke ulazi upravo ova slika. Popodne je bilo rezervirano za 11. folklorni festival na kojem su uz domaćine nastupili Kudovi iz Novog Marofa, Strušca kraj Kutine te Ljubova voda iz Ljubešice. Nažalost, nekoliko pozvanih društava moralo je otkazati svoj nastup u zadnji tren, jer nisu imali dovoljno sredstava za pokrivanje svih troškova. Večerni dio programa uz zanimljivu tovolu već tradicionalno dobro odradio je sastav Kavaliri. I tako vam je onak ukratko prošlo čislavsko prošeja. 10 sati 49 minuta, ljudi moji, pred sam kraj još jedne verzije Vekarice. Ono što možemo reći, regionalni tjednik, ljudi moji, na pred vašim vratima, to možemo slobodno reći. Što sve možete pročitati unutra, u principu najbolje da ga uzmete i prolistate, to vam je moj savjet, s obzirom da je ovoga puta bogat razno raznim informacijama, pričama, zanimljivim pričama, sudbinama. Evo, otkrivamo primjerice primarne ginekološke ordinacije, prepune su i ne upisuju pacijentice, slaba zaštita žena, manjak ginekologa. Dakle, djevojke mlađe od 15 godina nemaju pravo na ginekologa. Zašto, zbog čega i kako rješava, dakle, taj postojeći gorući problem u svakom slučaju, ona